Evo, drago mi je biti ovdje, sve vas pozdraviti, zajednicu obnova u duhu Svetog Ivana od Križa. Evo, prvi put sam i ovim novim prostorima karmelskim. Dugo me već moli vaš voditelj Petar Jurčević, ajde dođi kod nas, reci nešto, pa evo, pokušat ću nešto reći vezano uz vrijeme u kojem se nalazimo, a to je korizma. A tu korizmu, kako znate, određuju tri bitne odrednice tog vremena, a uopće i kršćanskog života. To su, evo, mogli ste vidjeti na plakatima, post, milostinja i molitva. I jedna, i druga, i treća odrednica trebala bi nas određivati cijeli život, a ne samo kroz korizmu, ali u ovo vrijeme na jedan posebniji način. Pa evo, vjerujem da ćete imati strpljenja, da neću ništa novo vama reći, da vi već to manje više znate, osobito vi koji želite intenzivnije živjeti svoju vjeru, rasti, sazrijevati u vjeri. Mislim da ste familijarni sa Svetim pismom i da jako dobro znate i značenje ovog vremena korizme, ali i onoga svega što ta korizma nosi. Evo, da bismo uopće govorili o ove tri odrednice, ja ću, ostanite vi sjedit, pročitati jedan izvadak iz Matejeva evanđelja, gdje baš Isus na jedan specifičan način govori o postu, milostinji i molitvi. Iz evanđelja po Mateju. Pazite da svoje pravednosti ne činite pred ljudima, da vas oni vide. Inače, nema vam plaće u vašeg Oca koji je na nebesima. Kada dakle dijeliš milostinju, ne trubi pred sobom, kako to u sinagogama i na ulicama čine licemjeri, da bi ih ljudi hvalili. Zaista, kaže vam, primili su svoju plaću. Ti, naprotiv, kada daješ milostinju, neka ti ne zna ljevica što čini desnica, da tvoja milostinja bude u skrovitosti i Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Tako i kad molite, ne budite kao licemjeri. Vole moliti stojeći u sinagogama i na raskrižjima ulica, da se pokažu ljudima. Zaista, kaže vam, primili su svoju plaću. Ti, naprotiv, kada moliš, uđi u svoju sobu, zatvori vrata i pomoli se svom Ocu koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. I kad postite, ne budite smrknuti kao licemiri. Izobličuju lica da pokažu ljudima kako poste. Zaista, kažem vam, primili su svoju plaću. Ti, naprotiv, kad postiš, pomaži glavu i umi lice da ne zapaze ljudi kako postiš, nego Otac tvoj koji je u skrovitosti. I Otac tvoj koji vidi u skrovitosti, uzvratit će ti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Evo, draga braće i sestre, upravo, ako se sjećate, s ovim evanđeljem započeli smo na čistu srijedu ili pepelnicu sveto korizmeno vrijeme. I to vrijeme nas potiče na jedan intenzivniji vjernički život, preispitivanje svog kršćanskog identiteta. Tko smo mi? Koje je naše kršćansko poslanje? Evo, mi smo sada negdje na pola puta. I sigurno da svatko od nas, vrativši se 20 dana unatrag, vidi koliko smo možda imali dobre nakane i dobre odluke, a da opet možda nismo ustrajali, da smo promašili, da nismo bili dosljedni, da nismo bili ustrajni. Ali ništa zato. Ništa nismo izgubili, posebno da ćemo izgubiti Božju milost jer smo se trudili i sada nismo uspjeli. Upravo zbog činjenice da je ovo vrijeme jedno stalno vrijeme preispitivanja i da bismo ove vrijednosti trebali živjeti čitavi život. Ali ipak,
u bogoslužju crkve, u liturgijskoj godini, korizma ima jedno posebno značenje. Ona dolazi, hrvatska riječ korizma, od latinske quadragesima, što znači četrdesetnica, broj 40. A taj broj 40 u Bibliji je vrlo znakovit i on se puno puta ponavlja. Ako se sjećate, 40 dana i 40 noći trajao je potop. 40 dana Mojsije je boravio na Horebu. 40 godina Izraelici su putovali pustinjom ili taj hod iz sužanjstva u obećanu zemlju. U Novom Zavjetu 40 dana Isus prije svog početka javnog djelovanja postio u pustinji. 40 dana je od Uskrsa do Kristova uzašašća, njegove proslave u nebo. Dakle, taj broj 40 ima svoje posebno biblijsko značenje. I upravo iz tih biblijskih korijena i danas u kršćanstvu broj 40 ima svoju simboliku. Dakle, to je vrijeme od 40 dana, od 6 tjedana, priprave za najveći kršćanski blagdan koji nas određuje, a to je Uskrs. Započinje čistom srijedom, pepelnicom, obuhvaća 6 korizmenih nedjelja i zato, upravo da bismo se pripremili na ono najveće u kršćanstvu, traži od nas intenzivnu pripremu. U svakom slučaju, uzor korizmenog vremena ne bismo smjeli biti mi jedni drugima, nego svima nama bi uzor trebao biti Isus Krist, koji je, kako rekoh, 40 dana prije svog javnog djelovanja pripravljao se boraveći u pustinji, pripravljao se za svoje mesijansko djelovanje i propovjedanje, kako? Postom i molitvom. A korizma kao vrijeme u crkvenoj godini nastala je malo kasnije, možda u prvim stoljećima crkve, i ono je bilo vezano uz neposrednu pripravu ljudi koji su se pripravljali primiti sakramente kršćanske inicijacije, a to je krštenje, potvrda i euharistija. U prvim stoljećima crkve nije bilo krštenja djece kao danas, nego su upravo odrasli ljudi prelazili ili bi se odlučili prijeći s poganstva, pošto su čuli nekog vjerovjesnika, prijeći u tu novu vjeru, ali taj prijelaz nije se događao tako preko noći, nego je iziskivao jednu temeljitu pripravu. I ta priprava je trajala 3 godine i sastojala se od najrazličitih kateheza, pouka, ali isto tako i molitava, egzorcizama, molitvi zaklinjanja, da ti pripravnici na krštenje ustraju u toj jednoj životnoj borbi napustiti ne samo poganstvo, nego i poganski način života, i kako bi primivši sakramente osnaženi samim Bogom kojeg primamo po sakramentima mogli živjeti novim životom. I upravo 3. godina te priprave, ono što je bilo neposredno prije primanja tih sakramenata, nastaje kao vrijeme eukarizme, kada se cijela kršćanska zajednica molila na osobit način za te katekumene da budu prosvjetljeni i da ostaju ustrajni u tim svojim odlukama. Iz tih iskustava priprave katekumena zaprimiti sakramente krštenja, potvrde i euharistije nastaje u crkvenoj godini to vrijeme korizme. E sad, što se nama ovdje nameće kao temeljno pitanje? Danas mi gotovo da nemamo odraslih katekumena. Manje više svi smo se mi krstili kao djeca i kršteni smo u jamstvu roditelja da će oni nas odgajati u vjeri. Nema više dakle tih odraslih ili su rijetki. Što mi onda slavimo u korizmi? Čemu služi ta korizma? Ne da pripravlja katekumene, nego da postavi nama koji smo kao djeca kršteni, kao djeca pričešćeni,
kao djeca krizmani, da sebi posvjesnimo koliko mi živimo po tim sakramentima koje smo primili kao djeca. I upravo zbog toga danas korizma ima svoju vrijednost i ona je ne priprava za biti kršćanin, nego preispitivanje jesam li ja ili nisam kršćanin. Dakle, ovo je vrijeme koje nas treba odrediti kroz jedno duhovno vježbanje. Korizma je jedna vrsta naše kršćanske vježbaonice, a svoje uporište, evo, najviše se ono i očituje kroz ovo vrijeme, jesu ta tri obilježja, te tri stvarnosti, a to su post, milostinja i molitva. Vidjet ćemo malo o svakoj ovoj odrednici ponešto iz Svetog pisma, njihovu značenju, Isusovu odnosu prema njima, ali isto tako i postu, molitvi i milostinji u našem vremenu. Ali možda najvažnije što bih želio danas vama dati na razmišljanje jest da su ovo tri stvarnosti koje nemaju samo duhovno značenje, nemaju samo religiozno, kršćansko značenje. Ovo su tri stvarnosti koje nas i, ajde recimo tako, antropološki određuju. One su bitno vezane uz naše čovještvo, pa čak da nismo vjernici. Ove tri odrednice imaju vrlo veliku snagu. Zašto? Zato što nas post nekako usmjerava prema nama samima. Kad mi postimo, nekako preispitivamo tko smo. Milostinja, ona nas određuje prema drugom. I mi vidimo da nismo sami sebi dostatni. Da smo mi bića koja žive u komunikaciji s drugim i ostvarujemo se s drugim. A molitva nas određuje vertikalno, prema Bogu. Čim čovjek moli, dakle on vjeruje. Čim čovjek moli, priznaje veličanstvo Božje i našu malenost. I zato bih rekao da ove tri stvarnosti najprije određuju naš odnos prema sebi, prema drugima i prema Bogu. Ali o tome nešto možda kasnije. I vidjet ćemo koliko je to važno ne samo za naše duhovno, nego i za naše ljudsko sazrijevanje. Post. Postu pripada vrlo važno mjesto u, ma ne samo kršćanstvu, nego inače u velikim monoteističkim religijama, posebno u tim religioznim obredima, i on se uvijek spominje radi trapljenja, radi našega pročišćavanja, radi našega žalovanja, radi naše prošnje. Post je jedan, vi znate, i od pet stupova islama, velike monoteističke religije. Svaki musliman on postom priznaje svoju ograničenost i u isto vrijeme Božju transcendentnost. I znamo da su kod njih postovi puno stroži i puno duži, koliko traje Ramazan. Kod nas u kršćanstvu post se sveo danas u neke minimalne okvire. I u Bibliji, vidite, post je raširena pojava, a sastoji se u našem dobrovoljnom lišavanju od svake hrane i pića, a ponekad čak i od spolnog općenja supružnika. I to je bio znak posta. Posteti u Bibliji znači odricati se od ovozemaljskih stvarnosti, od ovozemaljskih blagodati i u isto vrijeme priznati Božje veličanstvo. Tako da ćemo u Starom Zavjetu susresti najrazličitije motive zašto vjernici u Starom Zavjetu poste. Postili su prije poduzimanja neke važne zadaće, pa se posti. Ili postili su kako bi izmolili oprost za neki veliki grijeh ili neki prijestup koji su učinili pred Bogom. Uzmite samo ili sjetite se Ninivljana, koji su se počevši od ninivskog kralja svi obukli u kostijet, osuli se pepelom i postili na propovjed Joninu
i Bog je poštedio taj grad u kojemu se raširio grijeh i nemoral upravo zbog njihova kolektivnog posta i svijest, kolektivne svijesti da su napustili Boga i od Boga se udaljili. Postiti se u Starom Zavjetu može i kako bi se postiglo određeno ozdravljenje. Evo, vi znate da čak i u, danas, u, oni su rijetki, ali se događaju prema posebnim obredima i biskupskom nalogu egzorcizmu. Ne može bilo koji svećenik vršiti egzorcizam, duhovno ozdravljenje, ako taj svećenik nema zato najprije biskupov nalog, ali s druge strane nije dovoljan samo taj dekret, nego koliko takvi svećenici mole, poste o kruhu i vodi da bi pristupili tako jednom važnom činu ozdravljenja. Dakle, posti se da bi se postiglo i ozdravljenje. Posti se isto tako u danima žalosti. Post je bio znak žalovanja, ne bi se jelo i pilo. Posti se kako bi prestala neka velika nesreća ili prirodna katastrofa. Na primjer, Židovi su u Starom Zavjetu kolektivno postili o godišnjicama njihovih nacionalnih tragedija. To je bio znak sjećanja na tragediju njihova naroda. Postilo se kako bi se postiglo neko određeno poslanje. Uzmite, evo, Mojsija, spominjao sam Horeb. On 40 dana i noći na Horebu posti i upravo tu, nakon posta, dobiva objavu, viđenje, dekalog Božje zapovjedi. Ili Isus prije svoga poslanja kao Mesija i njegova javnog djelovanja posti 40 dana u pustinji. Posti se da bi se postigao susret s Bogom, osobito prigodom velikih blagdana. I to će, vidjet ćemo, i u kršćanstvu ostati, premda u minimalnim okvirima mi imamo one velike blagdane, nekad je bilo puno više postova, kad se posti dan uoči. Čak bi naš narod, ja se sjećam moje pokojne majke, bake, ona bi rekla upost, Gospe, upost. Dakle, velikim blagdanima se je postilo. Zašto? Jer se na velike blagdane živi taj poseban susret s Bogom. Čak, evo, vidimo iz Isusova odnosa sa Židovima, pismoznancima i farizejima, da su Židovi, osobito ti malovjerniji i poslušniji zakonu, postili dva puta tjedno i time pokazivali narodu koliko je važno postiti kako bi se postigla pravednost pred Bogom. Međutim, ovdje treba jasno upozoriti i ono što Isus u današnjem evanđelju i evanđelju s kojim je počela korizma, gdje se Isus vrlo, pomalo i grubo, razračunava s onima koji poste. Kao da Isus želi dokinuti na prvi pogled post. Ne, nego on samo upozorava da taj post, koji je s jedne strane vrlo izražajan način naše religioznosti, može biti ili može kriti određene opasnosti. Može biti instrumentaliziran. I zanimljivo je, evo, nemojte me krivo shvatiti, ono najsvetije što mi činimo kao kršćani, molitva, post, milostinja, mogu nas ne dovesti Bogu, nego nas mogu od Boga odvojiti. A to se može dogoditi kome? Samo nama koji postimo, koji molimo i koji dajemo milost. I upravo na tu opasnost Isus upozorava. Dakle, on upozorava na opasnost kada nam post postane formalan. Taj vanjski formalizam. I to je ono što su farizeji činili. To je ta farizejština. Kad govori da ljudi poste, da ih ljudi vide. I samo zato, i to je u stvari motiv njihova posta. Ne da bi priznali Božje veličanstvo. Ne da bi radili na pročišćavanju sebe, nego da bi se pokazali drugima. I zato ih Isus naziva licemjerima. Onima koji su, koji imaju dva lica. Jedno lice za sebe, a drugo lice za drugoga. Dakle, ta opasnost formalizma, koliko god je post po sebi sredstvo posvećenja, može nas od Boga udaljiti.
I na to Isus upozorava. Zatim ta opasnost od našega hvalisanja, od naše, evo i to se i nama i vama, evo na osobit način koji želite živjeti vjeru malo intenzivnije. Obnova u duhu nije ništa drugo nego zajednica koja želi malo dublje živjeti svoju vjeru. Ali što se nama može dogoditi? Ili nama svećenicima? Da patimo od duhovne oholosti. I da se onda umislimo kako smo mi bolji od drugih. E to je opasnost. I možda da Isus ovdje na mom mjestu bi upro prstom u mene i u sve vas da smo mi duhovne oholice. Ako mi to što želimo dublje živjeti svoju vjeru, činimo samo zato da bi se drugima pokazali, evo mi smo malo bolji vjernici od vas. Dakle, nas u stvari post može odvesti u duhovnu oholost. Da se bahatimo i mislimo i sudimo druge, Bože vidi kako sam ja dobar, a vidi onih koji ne idu u crkvu, koji nisu otvoreni duhu, a mi smo otvoreni duhu. I to je opasnost. Dakle, što hoće Isus nama poručiti? Ne post radi posta. Danas on gubi svoje religiozno značenje. I kad čovjek čuje malo kako ljudi komentiraju, danas vam u korizmi postaje svi. Čak i nevjernici. Korizma. Moramo se nečeg odreći. Pa onda bude na vijestima čega ste se odrekli. Pa tamo onaj In magazin i one, kako se zovu one emisije, onda ove starlete, umije ovi glumci, glumice, pjevači, ne pitaj se jeste li vi vjernici, nego čega ćeš se odreći u korizmi. I onda taj post postane sam sebi svrha. I on gotovo više nema nikakvo značenje religiozno, nego ima motive mršavljenja, ima motive neke detoksikacije tijela i tako dalje. Vidite kako taj post koji u sebi duboko vjerski moment može postati neki stil života. Dakle, Isus ne dokida taj post. On sam posti u pustinji. I čak na koncu, kad ste vidjeli, kad je nakon 40 dana ogladnio, dolazimo s Tona, kad je najgladniji i zna da je on Bog, i zna da može učiniti čudo, pretvori ovo kamenje u kruh. Isus ne nasjeda. Zašto? Zato što on nije došao činiti čudo radi sebe. On će kasnije činiti čudesa, ali nikada za sebe, nego za potrebe drugog. Dakle, Isus upozorava na te opasnosti. Poziva na skrovitost. Poziva na poniznost. I zato, kad mi postimo, iza tog posta, draga moja braća i sestre, mora se kriti najprije vjera u Boga. Ako se iza posta ne krije vjera u Boga, ako mi ne postimo samo zato što Boga stavljamo na prvo mjesto, što mi je Bog najdraži, što ga mi priznajemo time gospodinom i to je jedini istinski razlog zašto mi postimo, jer, kaže Isus, i Bog koji vidi u tajnosti, uzvratit će ti. Isus ne želi da mi budemo sadomazohisti. Posti, odreci se svega. Nama je u naravi ljudskoj, a tu naravno je Bog stvorio, da uživamo. Da uživamo sve blagodati ove zemlje. Da imamo dobra ovoga svijeta. To je u naravi čovjeka. Da svi živimo dobro. I svi bismo mi željeli, ja bih vama svima želio da imate puno zdravlja. Da imate puno novaca. Da imate svi riješeno stambeno pitanje. Da nitko nije u minusu. Je li to u naravi čovjeka? Jest. Je li to loše? Nije. Međutim, kad to postaje opasnost? Kada nam sve to što bismo mi željeli imati postane Bog. A pravoga Boga zanemarimo. I zato post nije sadomazohizam. Nego da mi postom priznajemo da nismo sami sebi dostatni. Da mi u životu ne možemo sami sve priuštiti. Nego da uvijek priznajemo Boga Bogom, a sebe čovjekom. Ako ne postimo, to znači želimo sve sebi. Želimo sve odmah i sami sebi smo bogovi, Isus Krist nam više nije Bog. I zato i sveti Pavao tijekom svojih apostolskih putovanja piše kako podnosi glad i žeđ i sve druge oskudice na svojim preteškim putovanjima i on kaže sve radi Krista kojega navješta. Pavao postaje, kaže on, lud zbog Krista.
Mi smo pozvani kršćani biti ludi, ali samo ludi zbog Krista. I to je ono što bi trebalo određivati i naš način posta, ma ne samo kroz ovo kolizmeno vrijeme, nego cijeli život. A današnji post možda upravo zato što smo ga mi kroz povijest i stoljeća pa često puta izmanipulirali i instrumentalizirali, on je postao doista simboličan. I uopće više nije rigorozan kao nekad. On dobiva neke nove oblike i nove naglaske. Najprije jasna je razlika između posta i nemrsa. Što je post? Tamo piše u katekizmu Katoličke crkve, jednom dnevno jesti do sitosti i dva puta pomalo. Ja tako svaki dan jedem. Ja svaki dan postim. A nemrs je, možeš jesti koliko te volja, ali ne mrsnu hranu, meso i sve mrsne proizvode. Dakle, vidimo koliko je u kršćanstvu taj post postao kao zapovjed, kao zakon, doista ono, nešto, eto, nije dokinut, a skoro da je dokinut. To znači da crkva tim postom ili ublažavanjem posta želi dati malo više naglaska na tu duhovnu dimenziju zašto mi postimo. Nekada postiti od hrane i pića imalo je smisla, a danas kad imamo toliko hrane i pića, dobro je, zdravstveno je dobro postiti. I zato danas taj post od hrane i pića postaje pomalo i besmislen. Kad čovjek čuje što ćemo petkom oboriti u ribu, pa ja bi nekome radije preporučio one žute slanine petkom, pa neka jede. Razumite? Vidite koliko on u sebi, ako ga promatramo samo materijalno, postaje beznačajan. Ali crkva je toga svjesna i zato je prije koncila bilo puno više dana, gotovo svi blagdani su bili vezani dan prije blagdana sa strogim postovima. Danas ti postovi su svedeni samo dva puta godišnje, a to je ono što crkva propisuje na čistu srijedu i na veliki petak. Čak na badnji dan ne morate postiti. Svi mi postimo jer je to ostalo u našoj tradiciji, ali ako jedeš pršut nisi sagriješio, jer crkva ti to ne nalaže. A ne mrsimo petkom i osobito korizmene petke. Međutim, zašto je to crkva olabila? Upravo zato da bi naglasila tu duhovnu dimenziju zašto je važno postiti. Da je važno dati neke nove dimenzije posta u smislu da se mi odričemo ne nečega što je nama suvišno, jer mi danas imamo i suviše mesa, nego da se odričemo nečega što je nama drago. E to crkva ne može sad propisati svima zajedno. Razumite? Zašto? Netko voli jednu stvar, netko drugu, netko treću, netko četvrtu. Neće nam sad crkva sve zabraniti, nego stavlja na taj naš, evo, na tu našu subjektivnu stranu poticaj da ti kažeš sebi, ja nešto volim, bez toga ne mogu, a idem se odreću korizmi upravo toga bez čega ne mogu i na što sam navezan. I zato bi danas post trebao imati ta neka suvremenija značenja, ajmo se odreći nečega o čemu ovisim, o cigaretama. E to nije baš lako. Zašto? Jer su one ovisnost. O alkoholu. To baš nije lako. Uzmite danas mlade ljude. Ili čak i odrasle. Čuju, kaže mi jedna gospođa, prije par godina radi u kladionici. Kale, don Josipe, govorite svake nedjelje o kladionicama. Ovisnost o kladionicama. To je postala pošast. Ajmo postit od kladionica. Kad gledam neke ljude, odem popik kavu malo po gradu dolje, pa gledaju, ja to uopće ne znam, one koeficijente, ljudi samo gledaju oni teletekst i gledaju rezultate. Postaju ovisni o klađenju i o kladionicama. Zar se ne bi trebali toga odricati? Ili danas mladi koliko su ovisni o internetu, o mobitelu. Danas mlad čovjek jednostavno, ako nema mobitel uza se, on je nervozan. On ne zna što će sa sobom. Ajmo postiti svaki korizmeni petak, neću biti na tom Facebooku. Jer to pravi smisao posta. To bi trebalo biti ono što nas određuje. Zašto? Ma ne zato što ćeš ti možda sutra ponovno to nadoknati.
ili dan prije, nego zato da pokažeš sebi, ja se mogu kontrolirati. Ja mogu upravljati svojim životom. Ne situacije, ne da mi društvo nameće što ću ja činiti, nego da ja budem onaj koji upravlja svojim mislima, svojim činima, svojim ponašanjem. I to bi trebao biti temeljni smisao, ta naša izgradnja karaktera, izgradnja volje, da gospodarimo svojim nagonima. I u tome smislu post u stvari nije svrha samom sebi, nije post ali posta, nije neki duhovni mazohizam, nego posvješćivanje da nismo sami sebi dostatni, ne moramo sve imati, to znači post. Ne moram sve imati, ne moram sve sebi priuštiti. Zašto? Zato što mi je Bog najveće bogatstvo. Evo, to je konačni domet posta. Ne želim sve imati, ne želim sve priuštiti, jer Bog mi je najveće bogatstvo, njega se ne odričem. I zato je, draga braćo i sestre, post jedan od vrlo izražajnih oblika kršćanske poniznosti. I novozavjetni kršćanski smisao posta, ono što Isus više puta kaže. O kakvom odricanju Isus kaže? Tko se ne odreče samoga sebe, eto to vam je post. Odricati se sebe. A što znači sebe? Odricati se svoje oholosti, odricati se svoje bahatosti, odricati se svojih loših sklonosti, raditi na sebi, sebe ispravljati. E, najteže se odreći sebe. Najteže je uzeti svoj križ. Meni je najlakši vaš križ. Jer ga ne nosim. Razumite? A najteže je odreći se sebe, svoje sklonosti i prihvati svoj križ. I poći za Isusa. Evo, to je kršćanski smisao posta. A vidite na što smo ga mi sveli. Evo, korizmiste, svaki sebi postavite pitanje. Čega se odričete? Od čega postite? Da li bi Isus danas, evo večeras ovdje, meni, tebi, rekao istu stvar što je rekao farizejima? Licemjeri, kad postite, ne postite da vas drugi vide, ne hvalite se, nego to čini u tajnosti i skrovitosti. Jer samo Bog čita srce. Samo Bog zna što je u nama. Drugima možemo glumiti. Ali ako iza našega vanjskog posta ne stoji unutarnji stav srca, onda smo mi glumci. Onda mi postimo za publiku. Mi smo na pozornici. Mi smo glumci, a ne kršćani. Vidite koliko je jedna sveta stvar. Jedna sveta odrednica, jedno sveto određenje kršćanskog života može biti potpuno pogrešno. I zato se mi, upravo kršćani, moramo najviše čuvati te opasnosti, jer to u kršćanstvu živi. Isto je tako i sa ovim drugim odrednicama. Milostinje. Pomoći drugom. Zar to nije uvijek dobro? Nije. Ako ja pomažem jednom narkomanu da kupi sebi drogu, jesam li učinio dobro djelo? Materijalno, jesam? Dao sam. Čovjek ima svoje potrebe. A jesam li stvarno učinio dobro djelo? Duhovno? Nisam. Zato i ova odrednica, milostinja, koja također određuje naš kršćanski život kroz korizmu, ima višestruko značenje. Hebrejski izraz nema posebnog izraza za milostinju. Grčki izraz, čak i mi učemo ovdje taj korijen elemozine, lemozina. A ona znači u stvari Božje milosrđe prema čovjeku. Ali isto tako čovjekovo milosrđe prema bližnjemu. I vidjet ćemo taj suodnos. Dakle, milostinja nije nešto verbalno. Netko meni dođe potreban, a ja njemu kažem, ja žao mi te. To nije milostinja. To je sućut. Dakle, milostinja ne smije nikad ostati samo verbalna pojava, nego uvijek konkretni čin milosrđa koji se očituje najkonkretnijim djelima. I Biblija i ovdje naglašava na puno mjesta da je naša milostinja prema bližnjemu u stvari nasljedovanje Božjih gesta prema čovjeku. Ono što je Bog učinio za čovjeka, to je čovjek pozvan činiti prema bližnjemu, prema drugom čovjeku. Bog je prvi pružio dokaze
te dobrote. Pokazao je tu dobrotu prema čovjeku i to poziva nas kao Božju djecu i poziva nas na konkretna djela ljubavi prema bližnjemu potrebu. Dakle, što želimo ovdje reći? Biblijski gledano, teološki gledano, milostinja nije čovjekoljubljen. Netko može biti veći čovjekoljubac i humanist od nas kršćana. Kad? Kad pomaže ljudima. Dođe mu neko potreban, potreba neke operacije, dijete je bolesno. Čovjek ne mora biti vjernik, imate humanista koji ne priznaju Boga, učinit će dobro djelo. I to je humanizam. Ali nije milostinje. Zašto? Zato što je milostinja duboko, duboko ukorijenjena, ima svoj unutarnji motiv, izvorište u Bogu kojeg priznajemo, koji čini dobro čovjeku i upravo zato što Bog pomaže čovjeku i čovjek kao kršćanin dužan je nasljedovati Boga. Ako naše pomaganje nema tu božansku pozadinu, onda ne možemo govoriti o milostinji u biblijskom kršćanskom teološkom smislu. Dakle, milostinja nije puko čovjekoljublje. Nije vanjski čin sažaljenja, nego duboko religiozan čin. I Biblija doista obiluje ovakvim viđenjem milostinje. Možda jedan propis Mojsije vrlo zanimljiv, koje, evo, čita se i tijekom godine taj izvadak iz ponovljenog zakona i Levitski zakonik to spominje, da gdje se propisuje da se jedan dio uroda, osobito bogataši, pšenice, kukuruza, što se je sijalo tada, da se namjerno ostavi na njivi, da se sve ne pokosi i poženje, nego neka se ostavi za one koji su siromašni, koji žive u oskudici. I sad kad čovjek promišlja, ma čekaj, zašto bi oni ostavili na njivi to da drugi dođe sirotinja i sebi uzme taj ostatak koji je bogataš namjerno ostavio. Zašto ja ne bih, ako sam ja taj veleposjednik te njive, dao čovjeku dvije vreće pšenice ili dvije vreće kukuruza? E ne. Upravo zbog toga što Isus govori, kasnije vidimo, neka ti ne zna ljevica što čini desnica. Ako mi sad damo vreću pšenice sirotinji, što možemo dati? I to je čin milostinje i ljubavi prema bližnjemu. Ali ovdje Mojsije propisuje namjerno ostavi, neka dođe sirotinja, da ti uopće ne znaš komu si pomogao. E, to je veličina, to je već religiozan čin. To je već božanski čin. Zašto? Zato što pomažeš bez ikakva interesa da će ti biti uzvraćeno. Kada ti nisi pokosio cijelu njivu i ti ne znaš i ti si namjerno to ostavio za pabirčenje, za sirotinju koja žive u oskudici, ti pomažeš bez obzira je li on tvoje krvi, je li on tvoje nacionalnosti, je li on tvoje vjere. Ne, ništa se ne gleda. Koje boje? Dakle, jedini isključivi motiv, on je čovjek u potrebi. I zato vidite, taj Mojsijev propis je vrlo interesantan kako i na koji način i koja je u stvari pozadina istinske milostinje čovjeka prema potrebitima. Dakle, pomoći bez ikakva interesa. A kad mi nekako sebe prebacujemo u taj odnos pomaganja, vidimo koliko puta to naše davanje u stvari uvijek traži i primanje. Pa čak, rekao bih i usudio bi se reći, unutar naših obitelji, naša ljubav je često puta interesna i tražimo uvijek uzvraćanje. Tako i majčinska i očinska ljubav često puta je sebična, činiš sve za djecu, ali tražiš da ti dijete i vrati zahvalnošću. Milostinja je čak veća i od majčinske i očinske ljubavi, jer je bezinteresna. Dakle, darežljivost prema siromasima sastavljen je dio, evo, slavljenja Boga. Mi, pomažući siromašnima, slavimo Boga i vidjet ćemo i onu Isusovu Mateo, poznato evanđelje, kojim završava: što god učiniste jednome od ove moje najmanje braće, meni ste učinili. Bog se identificira s čovjekom u potrebi. Tko je moj bližnji? Sjetite se milosrdnog Samarijanca. Tko je? Onaj koji je u potrebi. Dakle, nije važno
koje je vjere, nije važno je li stranac, nije važno ništa, čovjek je u potrebi, to je moj bližnji, to je kršćanska, biblijska i teološka milostinja. I upravo zbog toga Stari Zavjet spominje i da milostinja otpušta grijeh, učiniti taj čin ljubavi prema potrebnom pruža oproštenje grijeha. Milostinja je puno veća nego prinositi žrtve koje se prinose Bogu. Jer mi često puta, kad promatramo Stari Zavjet, prinose žrtvu Bogu. Zašto? Čovjek radi, muči se, ima pamet, sposobnosti, i onda ta žrtva uvijek neki vanjski čin iskazivanja Bogu časti i hvale. Evo ti Bože, ti si mi dao zdravlje, sposobnosti, dao si mi dobar urod, evo tog uroda nešto tebi, svjetit ću se tebi, kao da Bogu trebaju naše žrtve. Ne, njemu ne trebaju naše ni paljenice, ni, ništa njemu ne treba. Ali tim prinošenjem žrtava željelo se posvijestiti, evo Bog mi je sve to dao, ja mu dio vraćam. A duhovna žrtva Novog Zavjeta traži, evo, naše prinošenje sebe, prinošenje Bogu svih naših slabosti, da ih se napuštamo, da ih se oslobađamo, kako bi mi sami mogli biti čisti prinos Bogu. Već psalmista u Starom Zavjetu kaže kako se Bogu gade njihove žrtve. Žrtve i prinosi nemile ti se, paljenice i okajnice tvoje ne traži. Zašto? Zato što su formalizam, vanjština. Daj Bogu nešto, kao da Bogu nešto treba. Nego što Bog traži? Srce raskajano, ponizno, čisto, Bože, nećeš prezreti. I puno je lakše primijeti neku žrtvu, izvanjsku, nego raditi na vlastitom srcu. I zato je upravo milostinja vrijednija nego prinošenje žrtava Bogu. Psalmi govore puno puta na tu temu o davanju milostinje, blago onome koji misli na uboga i slaba. Izvadio sam od Tobije prekrasne riječi koje preporuča svome sinu, kaže: sine, ne okreći lica od siromaha, pa ni Bog neće okrenuti lica od tebe. Evo, to je ta poveznica. Dakle, mi pomažemo jer vidimo u drugom čovjeku Boga. Imaš li malo? Daj malo. Ali ne oklijevaj dati milostinju. Ne oklijevaj. Tako Tobija uči svoga sina. Isus isto tako zadržava vrijednost milostinje. I pruža joj isto tako nove naglaske. Isto tako vidjeli smo danas u tom evanđelju kako se i s milostinjom može manipulirati. Dijeliti u potpunoj nesebičnosti. Bez računice. Da se očekuje nešto za uzvrat. Znate ono, ja zarođenam tebi, ti meni. Ja njemu napijer 500 kuna, on meni 500. Ja onome 100 eura, moraš vratiti 100 eura. I to je naša ljubav. Sve izračunato. Je li to milostinja? Nije. Nego dogovor. Ja tebi, ti meni. Dam da daš. A Bog ne želi naš odnos dam da daš. Bog ne želi taj odnos reciprociteta. Ono, kao da dođeš u dućan, kupiš majicu, 50 kuna, 100, platiš i u redu. Hoćemo takav odnos s Bogom. Dakle, Isus želi našu milostinju, naše čine milosrđa bez apsolutno ikakve računice. I zato je ta milostinja teža. Jer svaki naš čin ljubavi je pomalo, ako čovjek zaviri u svoju posvijest sebičan. Ja kad pomognem nekome, pa čak, evo, ja sam njemu pomogao, drago mi u srcu. Da se nisam nikom pohvalio, drago mi je. Pa to oholost je. Kao da posjeća Bog. Bože, si vidio ovo. Pamti. Razumijete? Dakle, uvijek smo u opasnosti da to što mi činimo dobro, mi instrumentaliziramo i mi smo pomogli drugome, a sebi duhovno ne mogli. I na to Isus upozora. A Isus se poistovjećuje sa siromasima, s najpotrebnija rekao, što god učiniste jednome od moje najmanje braće, meni učiniste. I oni pitaju: gospodine, kada te vidje smo gladna? Pa nismo te vidje ni gladna, ni žena, ni bosanju u zatvoru. Što god učiniste. Ili što god ne učiniste. Dakle, milostinja je djelatni oblik ljubavi. Dakle, ljubav na djelu. Ali, evo, kako vidimo, s milostinjom se može manipulirati da me drugi vide. I to često, i mi svećenici to često puta potenciramo. Koliko puta sam vidio, pa dođe mi mrak na oči kad svećenici na župi nešto rade, ovdje se gradi crkva, pa se skuplja pomoć, pa ono, pita se, treba crkva, pa su mi centar.
Pa onda neki kažu, mene časni, evo, 10.000 eura, ja ću platiti oltar, ali nek moje ime stoji koga je platio. Donatori. Napiši ime donatora. Ma ne bi mu ga ja stavio da nikad mi se na tom oltaru ne kažu. Jer to je nečastan dar. Ali nažalost, i svećenici u potrebi da se što prije sagradi crkva, posluže se taštinom ljudi, ako zna taj novac kako je stečen. Da me drugi vide. I ne samo da me vide, neko ostaje zapisano za vijeke vjekova ko je to donirao. On je veliki vjernik. I vi znate, i sami vjernici kako komentiraju, ne mogu podnijeti to da nečije ime stoji zapisano. I ono što sam vidio po nekim našim župama, skuplja se prigodom sprovoda, tak se to. Čak je naš nadbiskup intervenirao i rekao, ne smije se to skupiti, pa onda župnici čitaju. 100 kuna za ovoga, za pokojnika. Pokojnik je već na nebu, nama njegove kune treba, ali se čita da se čuje ko je da. I onda on je da, moram i ja. I to je to, neka ljudi vide. Ime donatora. I vidite da smo mi često puta u toj svojoj praksi, u stvari ne dajemo milostinju, nego dajemo da bi se ljudima svidjeli, da bi se pokazali moćni, da mi imamo, čin imamo, drugi će nas uvažavati, čim tako promišljamo, nismo vjernici, nismo oni koji daju milostinju, nego smo duhovne oholice, jer ne slušamo u Isusovu iz Evanđelja, neka ti ne zna ljevica što čini Petre desnicu. Dakle, nije Petar takav, nemojte misliti. Davanjem milostinje, dakle, mi nismo dali neki prilog čovjeku u potrebi, nego stvari što smo mi dali. E, kad bi to bio pravi motiv, onda bi rekao i sebi vama svaka čast. Kad dajem prilog sirotinji, nisam mu dao prilog, ja sam mu dao sebe. Ja sam mu dao dio svoje ljubavi. Svoju ljubav sam dao drugome. Dakle, evo ta moja ljubav na djelu, i to je istinski smisao i značenje i motiv milostinje. I opet sad kažem, sami sebe preispitajmo koliko puta mi sa ovako nečim svetim možemo manipulirati i koliko puta ta ista milostinja može nas od Boga udaljiti, a ne Bogu približiti. Na ispis savjesti. Isusovo evanđelje, danas evanđelje je upućeno i meni i svakome od nas pojedinačno. Treća odrednica. Molitva. Isto tako, nemojte se sablaziti, što ću vam reći, i molitva nas može udaljiti od Boga. I po molitvi možemo postati ateisti. Grubo je to čudno, ali je moguće. Ona određuje ovu korizmu i naše vrijeme. Vi znate da isto tako i molitva prisutna u svim religijama. Tko god prizna Boga, postoje neki oblici molitve kako se taj čovjek obraća Bogu. I različiti su načini kako ljudi mole. I samo mi vidimo koliko se po kugli zemaljskoj u različitim crkvama moli na drugačiji način. Čak i slavlje mise bude malo drugačije. Mi slavimo ovdje na jedan način, Afrikanci malo zone lonce, mlate, pjevaju, slave Boga na druge. Svako prema svojoj kulturi, svom običaju. Dakle, što je molitva? Naše obraćanje Bogu. Mi se njemu obraćamo. Tako gotovo na svakoj stranici Biblije susrećemo, evo, temu molitve. Možda su, uzmite to kao vjernici, a vidim da ste tome skloni sa ovim pjesmama, uzmite i čitajte psalme. Mislim da nema ljepših molitava od psalama. To su prekrasne molitve, to je duhovna poezija. To je molitva koja je zapisana i pretočena u pjesmu. Ima taj molitveni karakter. Tako da je nemoguće sad izvući iz Biblije ta mjesta o molitvi. Ona su, evo kažem, na svakoj stranici. Ali važno je upozoriti što je to kršćanska molitva. Ona je, mene su još učili u gimnaziji, da je molitva u stvari najprije, čak prije nego što je ona razgovor s Bogom, ona je uzdizanje naše pameti i srca k Bogu. Kada se mi uzdižemo pameću i srcem k Bogu, dakle, ulazimo u taj jedan prostor, ako ga možemo nazvati, Božje prisutnosti. Ja i Bog zajedno. Uzdići pamet i srce Bogu. Bez tog uzdignuća svi oblici molitve teško da će se ostvariti. Pravi oblici molitve. Uopće, da bi mi mogli stupiti u kontakt, razgovarati s Bogom, ako nismo usmjerili pamet
iz srca k Bogu. Zašto ljudi najčešće kažu nisam sabran u molitvi? Upravo zbog toga nismo sposobni, evo, sabrati se, uzdići pamet iz srca k Bogu. I zato je molitva najprije to, a tek onda to je preduvjet da možemo s Bogom razgovarati. A s druge strane, ona je u stvari najkonkretniji izričaj naše vjere u Boga. Zašto mu kažem? Zato što danas će mnogi ljudi reći, pa čak i ono, kršćani, nema ja vremena molitvu. A to mole samo bake, one imaju vremena. Ja radim velečasni, nema se kad. Pazite. Nije problem ovdje rad, posao i nemati vremena. Ja bih rekao ovdje prvo, onaj ko ne moli, taj nema vjere. Onaj koji vjeruje u Boga, ali istinski vjeruje u Boga, taj će prijatelju razgovarati s njim. Taj će uvijek naći načina da s Bogom razgovara. Ako ne vjeruje u Boga, neće ni osjećati potrebu molitve. Isto kao što često puta, pa i kroz ispovijed kažemo ljudima koji često psuju Boga. Pa onda sami sebe pravi. Znate, velečasni, naljutio sam se, običaj, ne bi ja. Onda ponekad, prijatelju, mogu li ja tebe reći zašto ti psuješ Boga? Pa reći te velečasni, reći. Ma ti u Boga ne vjeruješ. Pa nije isti. Ma ne vjeruješ. Da ti vjeruješ u Boga, ma nema šanse da bi ga opsuo. Vjerama je ključ svega. Sveg našeg odnose prema Bogu. I psovka određuje naš odnos prema Bogu. Kao i molitva. Onaj koji istinski vjeruje u Boga. Pazite, vjerujem u njega da on sve uzdržava. Da smo mi njegova djeca. Pa ko bi se usudio opsovat Boga? Ili s druge strane, mi stvarno vjerujemo u Boga. I nemamo potrebu razgovarati s njim. To je isto da momak i cura zaljubljeni jedno u drugo, vole se, a nema jedan za druga vremena. Ne želim pričati, aj dosadna si. Kad ćemo se naći, pa nema vremena. E isto bi tako bilo. I što bi ta momak i cura rekli? Pa nismo mi jedno za drugo. Niti ja tebe volim, niti ti mene. Ja ne vidim drugi odgovor. Dakle, što hoću reći? Molitva je, prava molitva, najizražajniji oblik, izričaj kako mi očitujemo na verbalan način našu vjeru u Boga. I onaj koji nema vremena molit, taj vam u Boga ne vjeruje, ili ajde budemo malo blaži, taj nedovoljno ili loše vjeruje. Ili je njegova vjera samo neka vrsta vanjske pripadnosti koja se događa po nekoj sociološkoj inerciji, tu si rođen u ovom kraju, Hrvat katolik i nisi mogao ništa biti nego katolik, ali ti si katolik više po nekoj kulturi nego po osobnom opredjeljenju. I zato pravi vjernik ima uvijek potrebu sjediniti se s Bogom, uzići pamete srce Bogu i razgovarati s Bogom. I uvijek će pravi kršćanin naći vremena za razgovor s Bogom. I taj razgovor može biti doista višeobličan. Na najrazličitije načine. Vi znate da postoje, nisam još dopula duša. Različiti oblici molitve. Postoji jedna osobna molitva. Mi ćemo se osobno susreti s Bogom. Razgovaramo s njim. Ja vam preporučam tu molitvu. Osobno. Postoji komunitarna molitva. Molitva zajednice. Ovo što smo mi zajedno ovdje, kad molite zajedno. Isus će reći gdje su dvojica ili trojica sabrani u moje ime. To je još veći stupaj molitve. Zašto? Zato što Bog nas bolje čuje. Kad se naša srca ujedine u jednoj nakani. Ima puno veću snagu. Na koncu konca, zašto u zajednici molimo? Upravo zato što vjernik ne može biti individualac. Nema, nitko od nas nije neki privatni poduzetnik, vjernik. Mi smo svi vjernici koji pripadamo određenoj zajednici. U širom kontekstu crkvi, a ta crkva se očituje na manjim razinama do župe, obitelji ili nekih molitvenih karizmatskih zajednica poput vaše večeras ovdje. Imamo potrebu izricati vjeru u zajedništvu s braćom i sestrama. I zato je ta molitva komunitarna. Postoje prigodne molitve. Koliko puta imamo doista prigoda moliti i strelovite molitve kad sjednemo u automobil, kad se vozimo, moliti se Bogu. Postoje redovite molitve koje molimo. Postoje naučene molitve. Oče naš, zdravo, Mario, Anđel, Gospod, Kraljice neba, krunica jedna, krunica druga, naučene molitve. Postoje službene molitve crkve, časoslov, euharistija kao najveći izričaj molitva, molitva zahvaljivanja, molitva klanjanja,
zahvaljivanja, prošnje. To su sve načini razgovora s Bogom. E sad, kad čovjek malo vidi sve te oblike molitve, možemo i sebe sagledati kakva je naša molitva. Ja bih najprije rekao da mi najčešće Boga molimo prosjačeći. Prosimo nešto. Ta molitva prošli. Bože, daj mi ovo, daj mi ono. Stalno nešto moli. Je li ta molitva dobra? Jest. Ali, trebali bismo puno više inzistirati kao vjernici, a čini mi se da to ova zajednica i prakticira, Boga slaviti, Boga častiti, Bogu zahvaljivati, a tek onda moliti Boga za nešto. Zbog čega? Jer mi tom molitvom, ti sjedinjenjem s Bogom, opet dajemo Bogu čast, Bogu prvenstvo. On je najveći. Na koncu konca to nam Isus pokazao kad su ga učenici došli pitati. Isus često u osami moli, razgovara s ocem, dolaze mu učenici, pa daj učitelju, Ivan je svoje učenike naučio moliti, nauči i nas ti moliti. Isus nas uči onda molitvu Oče naš. Jel? I zanimljivo je da smo mi tu Isusovu molitvu pretvorili u formulu. I svi je znamo. I to je možda prva molitva koju smo kao djeca naučili. I to je ta naučena molitva. I ja bih rekao po zakonu statistike da je to molitva u kojoj smo najmanje sabrani. Zašto? Zato što je najviše molimo, znamo je na pamet, pa smo kod nje najmanje sabrani. A radi se o najvećoj molitvi, zašto? Jer je Isus nas naučio. I mi smo nju srozali do temelja. A u stvari, Isus, kad uči svoje učenike, Oče naš, on kaže ovako, kad molite, on nije rekao molite ovo. Dakle, on nije naučio sadržaj neku formu, nego je rekao molite ovako. To znači da nas Isus Oče naš uči metodologiju molitve. Kako moliti, a ne što moliti. Nažalost, mi smo je pretvorili u formu. I ona nam više gotovo ništa ne govori. Čak i molimo često puta prokletstvo na svojim životu. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, neka i Bog nama oprosti i molimo da nam ne oprosti jer mi ne opraštamo. I mi Oče našim zazivamo na sebe prokletstvo jer ne mislimo što molimo. A Isus kaže molite ovako. I upravo ta molitva Oče naša je forma kako moliti, a ne što moliti. Isus se najprije obraća Ocu. Reci Oče naš. Zašto Oče naš, a ne Oče moj? Nisi sam, niti možeš svojata Boga. Niti je Bog samo tvoj. On je naš. I zato ova naša zajedničarska molitva. I zato je važno zajedno moliti. Bog je Otac svakog čovjeka. Sveti se ime tvoje. Znači najprije Bogu da čast i slavu. Što je svetost? Najviši stupanj savršenstva. Mi, dajući Bogu ili govoreći sveti se ime tvoje, mi njega nećemo učiniti svetijim. Neće Bog biti savršeniji zato što smo mi rekli sveti se ime tvoje. Nego mi, izgovarajući te riječi, posvješćujemo sebi da moramo kao vjernici hoditi na putu svetosti. Da mi možemo i trebamo participirati na toj Božoj svetosti, on sam je svetost, a mi možemo sudjelovati u toj svetosti. Bog sam je savršenstvo, mi možemo hoditi prema savršenstvu. I isto tako dođi kraljevstvo tvoje. Evo tu vidite koliko se Bogu, Isus učeći Oče naš, daje najprije Bogu čast i slava, Bogu zahvaljivati, a tek onda prosjačiti, a mi stalno pred Bogom prosjaci. Bože, daj ovo, daj ono. I kao, i Bože, molim te još i za ovoga i za onoga, kao da Bog ne zna naše potrebe. Pa ga mi posjećamo zašto bi on trebao nas uslišiti. I tu se vidi ta instrumentalizacija i naše molitve. A Isus nas uči da se sjedinjujemo, da uvijek molimo, ne samo u potrebi, da mu uvijek zahvaljujemo, zahvaliti Bogu za život. Zahvaliti Bogu kad prođe, Bože, hvala ti za ovaj dan, hvala ti za mog muža, hvala ti za moju ženu, hvala ti za djecu, što su zdrava, što su mogla ići u školu. A zašto ne zahvaljujem? Jer to smatramo nekako svojom zaslugom. Pa to je normalno. A zašto bi to bilo normalno?
Zašto ja hodam netko oko licima? Zašto ja vidim neko slijep? Pa to moja zasluga? Ili je to Boži dar? Ako se sjetimo da je sav naš život, sve što imamo, sva naša pamet, sve naše sposobnosti, sve su nezasluženi Boži dar. Ako smo toga svjesni, onda nemamo problema za hvali Bogu. Ali ako to smatramo svojim pravom, što ću ja tebi zahvaljivati, to je moje pravo. Evo tu vidite koliko mi možemo u stvari upravo tim molitvenim izričajem zahvaljivanja, slavljenja i čašćenja Boga doživjeti upravo to, taj naš put rasta, sjedinjenja s Bogom. I zato je najbolji način kako moliti, učiti od Isusa. Čak je i on prosjačio kod oca. Kada? Kada mu bilo najteže. Nije Isus baš rado otišao na križ. Ono svojevoljno se predao. Pročita evanđelje. On je osjetio svoje iskustvo patnje, križa, znoji se krvavim znojem, moli oca, oslobodi me, oče, ne mogu. Neka me mimoiđe ova čaš. Isus prosijači kod oca. Ali, koji je zadnji domet Isusove molitve prošnje? Ali oče, ne moja volja, nego tvoja. I to je, draga braće i sestre, zadnji domet kršćanske molitve. I kad prosjačim, i kad molim, kad tražim, neka bude volja tvoja, ne moja. Je li to lagano? Nije. Isus nas uči, dao nam smjer. Trudimo se ići takvim putem molitve. Vidite, draga braće i sestre, koliko su ove tri dimenzije, u stvari dimenzije koje ostvaruju i određuju na život neukorizmi. Mi bi u korizmi samo trebali ovo malo više posvješćivati. Ali bih želio napraviti još jedan iskorak i reći kako su post, milostinje, molitva, ne samo načini kršćanskog života, nemaju samo svoje duboke teološke korijene, nego uz tu teologiju, oni su duboko povezani uz antropologiju. Uz našu ljudskost, uz poimanje čovjeka, jer nam pomažu odgovoriti na pitanje tko je čovjek. Rekao sam na početku da post nekako određuje naš odnos prema sebi. Milostinja određuje naš odnos relacijski, prema drugome. Ostvarujemo se pomoću bližnjih, pomoću drugog čovjeka. I molitva određuje naš odnos prema Bogu. Molimo se Bogu jer u njega vjerujemo. Naš rast u čovještvu. U stvari, naš rast u vjeri, i to želim posebno naglasiti, nije moguć bez našeg rasta u ljudstvu, u čovještvu. Mi ne možemo biti zreli vjernici ako u isto vrijeme ne radimo na svojoj ljudskoj zrelosti. I zato je taj sklad ljudskog i kršćanskog sazrijevanja jako važan. Jer nam se može dogoditi raskorak između ljudskog i kršćanskog, da neko ljudski ne sazrijeva, da bude emocionalno nestabilan, a vjerski da se skroz u vjeru. Otićete u fundamentalizam. Bićete gori nego islamski fundamentalisti. Vjera koja nije potkrijepljena razumom i ljudskom zrelošću je vrlo opasna vjera. I zato je važno vezati teologiju uz antropologiju. Vezati ove tri stvarnosti uz pitanje tko je čovjek. Dakle, naš rast u čovještvu, pa tako i u vjeri, nije jednoznačan, nije jednosmjeran. On je dinamički vrlo isprepleten, rekao bih, i to osobito govore predstavnici humanističke psihologije. Neću ovdje spominjati autora, nebitan. On govori o rastu čovjeka kroz trostruki identitet. Jedan je subjektivni identitet čovjeka. Tko je on? Kakav je? Jedan je takozvani, on ga naziva atributivni identitet. Što mi drugi pripisuje, kakav sam ja? Što drugi misli o meni? I treći identitet, takozvani opcionalni, optativni. Što bi ja trebao biti? Kakav bi ja trebao postati? I upravo rast našeg čovještva u ljudskosti i nas u vjeri događa se u isprepletanju
ovog trostrukog identiteta. Subjektivnom ko sam, kakav sam, koje su moje vrline, a koje su moje mane i nedostaci. Jako je važno da mi sebe poznamo i da upoznajemo sebe ne samo onome što je dobro, nego i onome što je loše. Zašto? Da bismo dobro ustrajali, a ono što je loše da bismo mijenjali. I zato je jako važan taj subjektivni identitet. Ali nije jedini važan. Atributivni identitet. Što drugi misle o meni? Može misliti, pa što me briga što drugi misli o meni? Ja sam takav kao jesam. Šta mene briga što vi mislite o meni? Ali nama, ljudima, ne bi smjelo biti beznačajno što drugi misle o meni. Što mi drugi prepisuju. Kako me drugi percipira, osobito javne osobe. A na koncu konca mi kao kršćani smo uvijek javni kršćani. Jer nam stalno govore, vidite kakvi su oni kršćani. Jedno govore, drugo čine. I nije nam sve jedno kada nam to kažu, a često puta su u pravu. I to što drugi meni govori, kako me drugi vidi, ne mora uvijek odgovarati onom stvarnom tko sam i kakav sam. Ja pred vama mogu ovdje glumiti da sam svetac, a nisam. I vi ćete reći, vidite onaj dobar svećenik, a ja vama to izveo na svoj način. Može. Ali što je meni najvažnije? Da vi mislite o meni sve najbolje. Razumite? To mi je najvažnije. A nije mi najvažnije da nešto čujete i da vas potakne živjeti. I da sam tako živim. Dakle, taj atributivni identitet je jako važan. Zašto? Jer smo relacijska bića. Bića u odnosu. Nitko nije otok. Svi živimo zajedno. I taj optativni, nitko ne bi želio, trebao biti zadovoljan sa samim sobom, mora uvijek, svaki čovjek normalan ima neke planove, ima neke ciljeve, što bi želio postići, kakav bi trebao biti. A to kakav bi trebao biti, znači i mijenjati se, mora se mijenjati. Dakle, koji su osnovni kriteriji tog mijenjanja samoga sebe? I vidite sada, što želim reći. Ako se zaustavimo na ovom prvom, subjektivni identitet, tko sam ja? Bilo bi vrlo opasno usredotočiti se samo na njega i ne vidjeti ove druge načine čovjekova rasta, jer to može odražavati jednu pogrešnu sliku o čovjeku. Ako bi se ja usredotočio samo na sebe, samo na ono subjektivno tko sam, kakav sam, kako ja sam sebe doživljavam, onda sam u trajnoj opasnosti ne mijenjati se. I onda ćemo reći, ja sam takav, ne mogu ja to veličasni, a moja narav takva, takvog sam temperamenta i svjestan si da ne valja nešto na tebi, ali ja sam takva, pa eto, ako hoćeš me primiti takvoga, takvoga, ja se ne želim mijenjati. Vidite da to nije dobro. Svaki čovjek mora radi na sebi i ne valja se zakopat ni u svojim vrlinama, ni u svojim manama. U vrlinama još možemo više rasti, mane možemo što više ispravljati. Dakle, ono, zajuniti u sebe onaka kakav si, ne mijenjati se, nije dobro, a biti kršćanin znači mijenjati se. Mijenjati se na bolje, na sliku Boga. Nadalje, bilo bi vrlo površno kada bismo mi svoj identitet, a danas je on vrlo raširen, gradili samo na ome što drugi misle o meni. I to vam je danas identitet stage-a, pozornice. To danas čine ovi umjetnici, zvijezde. Neka, kad čovjek tamo otvori portal, subotom, podne, nedjelja, ko je viđen na špici? Najvažnije je da si viđen. S kim si? Što si obukao? Koji kaput, krzno, koje cipele, koja torbica, koji kajš, koje auto, koji mobitel? Kakav si u sebi? Manje važno. Kako si se prikazao drugima? Što drugi misli o meni? Vrlo danas raširen identitet, identitet koji je jako, jako opasan. Zašto je opasan? Ako mi licemjerno gradimo identitet, ne na onome kakvi smo mi stvarno, nego na onome kako nas drugi gleda, onda ćemo ostaviti dojam uljuđenog čovjeka, pristojnoga, lijepo obučena. Dakle, ostavit ćemo vanjski dojam. I upravo iz te činjenice da smo bića komunikacije, bića odnosa, imate danas ljudi kojima je to najvažnije, ne kakav je on u sebi, nego kako neko drugi o njemu misli. Vrlo je opasno reći šta mene briga što o meni neko misli. Ja sam takvi, šta me briga. Ali vrlo je opasno da gradimo isključivo svoj identitet na onome kakvi me drugi smatra. I to je vrlo velika opasnost i nama svećenicima, javnim osobama. Znaš, da ti ne moraš biti dobar svećenik.
Ne moraš ti biti dobar ni vjerni, ali pokaži se dobar. Ostavi dobar dojam. Pa ćemo malo podilaziti vjernicima. Pa ako treba pet misa nedjeljom, može. Samo recite, sve podilazit i onda onaj svećenik dobar, krasan. Važno je ostaviti dobru sliku o sebi. I svi smo mi u toj opasnosti da gradimo na tom, na toj slici, na imidžu. A da taj imidž ne odgovara našoj duhovnoj stvarnosti. Opasno je isključiva ta percepcija sebe kroz prizmu drugoga. Ali isto tako ne smijemo zanemariti činjenicu da smo bića u odnosu i da nam je jako važno kakvu sliku ostavljamo prema drugima. Jer vi, majke, oče, braća, sestre, vi svojim primjerom dobrim potičete na dobro. Vi svojim lošim primjerom potičete na zlo i zato nije nevažno jel ti psuješ u kući i dijete će ti psovati. Nije nevažno jel ti nekoga daješ đavu, to će ti dijete činiti. Dakle, ne možete reći da niste odgovorni za druge. I zato je jako važno graditi i ovaj jedan zdravi pripisujući identitet i voditi računa što drugi misli o meni, ali to ne bi smio biti isključivi domet našeg identiteta. I treći identitet, kakav bi ja trebao biti? Što bi ja trebao postići? Ima li čovjeka koji kaže ja nema nikakvih ciljeva u životu? Taj čovjek nije normalan. Svaki mi od nas želi nešto više. Tražimo. Uvijek se čovjek je biće u stalnom procesu rasta i sazrijevanja. Ima li tu nešto loše? Nema. Ali postoji isto tako i ovdje jako velika opasnost i ona je danas jako prisutna. Kada mi gradimo taj svoj optativni identitet, što ja trebam postići? Tko bi ja trebao biti? I to isključivo želim. I onda gazim sve ispred sebe da postignem taj cilj. Onda više tu nema morala. Tu nema nekih zapreka. Ti gaziš i to je često puta taj raskorak između naših sposobnosti, reći je danas ljudi stručnih referenciji i položaja na kojem si došao. Mi danas imamo u našem društvu, u mnogim sektorima i ne samo političkom sektoru, možda najveći nesrazmjer između sposobnosti koje su nedostatne za položaj i funkciju koju ljudi vrše. Kad vam polupismeni ljudi dođu na ključne pozicije, a ljudi koji su stručni ne mogu doći na tu poziciju. Kako su ti došli? Upravo zato što on ruši sve moralne prepreke, želi postati to i to. On ne gleda svoje sposobnosti, on ne gleda koliko on može odgovoriti toj funkciji. I upravo tu je opasnost da ako gradimo svoj identitet samo isključivo na tom optativnom što ja želim postići, može biti velika opasnost. A s druge strane, po sebi željeti, imati ciljeve, ostvarivati se, jako je dobro. Ali kad je dobro? Kad smo u srazmjeru između naših sposobnosti, mogućnosti i stvarnih ostvarenja. I upravo u tom kolopletu ovog trostrukog identiteta čovjeka malo promišlja o postu, o milostinji i o molitvi, ove tri religiozne dimenzije mogu biti itekako korisne u sagledavanju sebe, izbjegavanju bilo koje od ovih isključivosti o kojima smo govorili. Uzmite samo milostinju. Koliko može nas milostinja odrediti da ne gazimo preko drugih ljudi da ostvarimo neke ciljeve, nego da uvažavamo svakog čovjeka. Uzmite samo post, raditi na sebi, na vlastitom odricanju, koliko nam može pomoći da ne gradimo svoj identitet samo na imidžu što drugi misle o meni. Da me ljudi vide. Opet se vraća na onu Isusovu i Bog koji je u skrovitosti, on jedini vidi naše srce. Njemu jedinom ne možemo glumiti, on će ti uzvratiti. Dakle, ako bismo ispravno kao ljudi i kršćani inzistirali samo na jednom vidu našeg identiteta, onda ne bismo rasli, bili bismo i ljudski i vjernički hendikepirani. Potrebno je raditi uvijek iznova, preispitivati se, jer mi ljudi nismo dogotovljena bića ni kao ljudi, ni kao kršćani. I zato smatram da je
ovo vrijeme korizme, povlašteno milosno vrijeme, da sami sebe sagledavamo. Da vidimo tko smo i kakvi smo. Možemo li se prepoznati u ovakvim slučajima? Ako čovjek želi vidjeti svoju vanjštinu, kako izgleda, što će napraviti? Staće pred ogledalo. Potrebno mu je neko sredstvo da vidi svoju vanjštinu. To je ogledalo. Vidjet će li obrijan, kako mu je frizura, je li čist, uredan, kako mu stoji odijelo. Ako čovjek želi dijagnosticirati neke svoje psihičko stanje, otići kod nekog psihologa, ispunit će neki psihotest. Opet nam treba neko sredstvo da vidimo svoje psihičko stanje. Obavit će razgovor s nekim stručnjakom. Treba neki čovjek posrednik, a treba nam i sredstvo posredništvo da sebe upoznamo. Ako čovjek želi upoznati svoje fizičko stanje, zdravstveno stanje, otići liječniku, ali liječnik ne može, nije on sve moguć. On isto ima neka sredstva koja su na raspolaganju, osobito u nekim ozbiljnim bolestima. Imate, vi to znate bolje od mene. Bolje da ne znamo. Ultrazvuk, rengen, CT, magnetska rezonanca, najbolje očito je sliku, jel? Ima doktora ovdje, ima. Dakle, potreban je uređaj da upoznamo svoje fizičko stanje. E onda čovjek postavi pitanje, a što je s našim duhovnim životom? Tko je tu liječnik i koje sredstvo koristiti da prepoznamo svoje duhovno stanje? Kako uspostaviti tu duhovnu dijagnozu? Kojeg liječnika izabrati i koja sredstva upotrijebiti? I upravo ovo evanđelje koje smo čuli o postu, molitvi i pokori govori nam da je za nas vjernike Isus Krist jedini liječnik, jedino ogledalo stat ispred njega, jedini test. Isus je jedini rengen i magnetska, jer mi bismo svi kao kršćani treba biti drugi Krist. I dakle, ogledati se u njegovu sliku. I zato bi Krist trebao biti jedini kriterij našeg ljudskog i kršćanskog rasta i on nam nudi ta tri sredstva koja otkrivaju naš identitet. Tko smo, kakvi smo, kakvi bi trebali biti, a to su molitva, post i milostinja. Kažem, post i odricanje nas usmjeravaju prema sebi, da razmišljamo o sebi, da se vježbamo u karakteru, da kontroliramo svoje loše sklonosti, da budemo gospodari svojih riječi i dijela, a ne da okolnosti, riječi i dijela s nama upravljaju. Milostinja posvješćuje da nismo sami na ovom svijetu, da nismo samo živci, da nitko od nas nije otok, da postoje drugi ljudi oko nas. A taj drugi mi ne smije biti suparnik, ne smije biti prijatelj, on mora biti moj suradnik, on mora biti moj bližnji. I zato ne možemo ostati zatvoreni u sebe, u svoje sebične prohtjeve. Nisam sam, drugi me treba, u siromaku prepoznajem Boga, prepoznajem Isusa Krista i zato je milostinja važna. I treće, molitva nas religiozno određuje. Nisam sam, ne postoji samo moj bližnji, ne živimo sami ovdje na zemlji, nego postoji Bog u mom životu i upravo molitva, kako rekao, je najkonkretniji izričaj naše vjere u Boga, našeg odnosa s Bogom. Molitva mi kada je Bog Bog, a mi smo njegova djeca. Oče naš. I upravo, evo, kroz ova tri sredstva, kroz ove tri dimenzije našeg vjerničkog života, ovo vrijeme korizme bi trebalo biti trajno opredjeljenje svih nas. Ne vrijeme, u smislu kronu, samoga što prolazi. Ovo bi trebao biti kairos, način kako živimo. Korizma bi trebala biti stil našeg kršćanskog života. Ali nažalost, opet upozoravam, ne ja, nego Isus. I post i milostinje molitva mogu biti instrumentalizirani. Možemo se udaljiti od Boga, a misleći da služimo Bogu, da slavimo Boga, može izgubiti svoje vjerničko značenje, postati povod našeg licemjerja. Može naša molitva i post i milostinja biti povod nekome da ne vjeruje. Rekao je veliki Gandhi jedan put, koji se toliko zainteresirao za kršćanstvo. Isus u Kristu je vidio ideal, vrhunac ostvarenja dobra na ovoj zemlji. I na jedan put, to sam čitao, nije davno, ne znam gdje, ovako je rekao, da nije vas kršćana, ja bi davno postao kršćan. Dakle, on se oduševljava Isusom Kristom. A kad vidi ove njegove učenike kakvi su, to me spriječava. Dakle, mi smo brana da dođemo do Krista. I na to nas Isus upozorava koliko ta sveta sredstva mogu nas često puta udaljiti od Boga, na ne približiti. Zato vraćam se na Isusovu. Pazite da svoje pravednosti
Ne činite pred ljudima da vas ljudi vide. Ne budite kao licemjeri. Hvala lijepo.